Rast troškova poslovanja u svim segmentima, nedostatni prihodi za financiranje redovnog poslovanja te nedostatan broj zdravstvenih djelatnika zajednički su problemi Zavoda za hitnu medicinu i Doma zdravlja Primorsko-goranske županije. Bila je to i prva točka županijske skupštine koja je izazvala žustru raspravu. Kako je moguće da u prostoru jedne relativno male i jako napućene jedinice lokalne samouprave imamo potrebu za sufinanciranjem rada određenih ordinacija obiteljske medicine, a s druge strane nam je previše pacijenata u, ne znam, na Kantridi, nema doktora, doktor ode u Klanu. Zašto imamo 11 timova dentalne medicine koje trebamo sufinancirati? Ima li podataka o broju liječnika koji odlaze u mirovinu u sljedećih 5 godina iz ordinacija obiteljske medicine i koliko liječnika starijih od 65 godina još uvijek radi? Bila su samo neka od pitanja. Mi ove godine imamo liječnika 35 koji imaju 65 godina starosti. Oni ne moraju otići, oni mogu raditi do 68 godina, čak mogu i do 70 kasnije uz suglasnosti. Kad će otići? Mi to ne znamo. Ako su koncesionari, mi to ne znamo do zadnjeg časa. Zbog čega? Jer on vam neće najaviti, ja idem, ne znam, za 5 mjeseci pa mu se pacijenti raziđu, a on u međuvremenu gubi glavarinu. Mi stalno gasimo vatru, a ne rješavamo uzroke problema. Ono što treba donijeti je dugoročno rješenje, upozorio je vijećnik Boris Popović. Da mi sve više ulažemo u zdravlje i u zdravstvo, a da su naši rezultati i u tom segmentu sve lošiji. Ako pogledate naš indeks naše županije, vidite ovdje, na zadnjem mjestu je zdravlje. Mi smo 13. u Republici Hrvatskoj po tom indeksu zdravlja. Evo imam ja tablicu, po mojoj tablici smo po indeksu zdravlja prvi u Hrvatskoj. Slažem se da nije dobra situacija u zdravstvu i znamo koji je uzrok. I tu se ne radi o županiji. Sve županije su u problemu kada je zdravstvo u pitanju. Sustavu zdravstva je potrebna reforma, ali s obzirom na to kako je sustav postavljen, jako ju je teško i provesti, kaže Vojko Braut. Reći vam samo vrlo jednostavno, dakle, mi ne možemo samostalno voditi nikakvu financijsku politiku tih ustanova jer mi uopće ne određujemo visinu plaća. Dakle, plaće su određene strane države kolektivnim ugovorima, a mi te plaće plaćamo. Mi nikada ne znamo zapravo koliko će nas dom zdravlja ili ostale zdravstvene ustanove koštati jer nikada ne znamo kako će se politika plaća voditi od strane države. Mi se možemo brinuti oko zdravstvene infrastrukture i djelomično kadrovske politike, zaključio je Braut. Među točkama sjednice našla se i ona o određivanju morskih plaža na području županije na kojima će se provoditi praćenje kakvoće mora za kupanje. Čini mi se da su u Bakru se provodila mjerenja kakvoće mora. I drugo pitanje odnosi se na Kostrenu. Zanima me zbog čega nema plaže Klančić. Ta plaža je prošle godine onečišćena sa ugljikovodicima iz postrojenja INE. Nedo Pinezić zatražio je da se sa Županijskim nastavnim zavodom za javno zdravstvo dogovori dodatno ispitivanje plažnog pojasa Kostrene na ispuštanje ugljikovodika u more. Zbog činjenice da je nekontrolirano u okoliš ispuštena nepoznata količina zapravo ugljikovodika u podzemlje i da će saniranje toga, ako se ikad i napravi, trajati godinama. Kada se radi o zagađenjima, do sada u Hrvatskoj zagađivači praktično nisu ništa platili, upozorio je vijećnik Kurelić. Zakonski propisi su na takvi, oni ne priznaju da su oni krivci za zagađenje, da mi praktički tu ne možemo ništa. Pa tako INA do sada ništa nije ni platila za ovo zagađenje koje se događa i koje kontinuirano im curi nafta ili što god već curi. Ispitivanje o kakvoći mora provodi se na 218 županijskih plaža, a predložene su i tri nove, i to one u Kraljevici i Malom Lošinju. U nastavku sjednice nije prihvaćena informacija o županijskom planu gospodarenja otpadom, a izazvala je široku raspravu među vijećnicima. Zahvaljujem predsjedniče, zapravo...